Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, uvaženi i cijenjeni branitelji, obitelji poginulih i umrlih pripadnika 133. brigade. Srdačno vas pozdravljam u ime predsjednika Hrvatskog sabora, gospodina Gordana Jandrokovića, kao i u svoje osobno ime, povodom obilježavanja 33. obljetnice osnivanja 133. brigade Hrvatske vojske. Danas smo ovdje kako bismo se prisjetili jednog iznimno važnog trenutka u našoj povijesti, kada je usred najtežih trenutaka za našu domovinu osnovana 133. brigada Zbora narodne garde. U vremenu kada je cijela Hrvatska bila zahvaćena plamenom rata, hrabri branitelji Gradske doline, grada Otočca i Brinskog kraja našli su se pred mnogo nadmoćnim neprijateljima, srpskim teroristima i Jugoslavenskom narodnom armijom. Jedan od ključnih trenutaka za brigadu dogodio se 14. rujna, kada je blokirana kasarna Vladimir Četković Vlada. Ta operacija onemogućila je daljnu komunikaciju neprijatelja i pridonijela stjecanju vrijednih informacija koje su kasnije dovele do zauzimanja vojarne. Ovaj uspjeh omogućuje naoružavanje brigadnih postrojbi, uključujući i otok Pag, čime je Hrvatska dobila toliko potrebne resurse za nastavak obrane. Nezaboravan je i 17. rujna 1991. godine, kada je nakon 4 dana opsade vojarne i žestokih borbi brigada zajedno s postrojbama policije i narodne zaštite osvojila vojarnu u Otočcu, zaplijenivši velike količine naoružanja i opreme te zarobivši 120 neprijateljskih vojnika i časnika. Brigada je svoju snagu i organiziranost potvrdila i kasnije, kada je 13. studenog 1991. godine službeno postala 133. brigada Hrvatske vojske, a njezina važnost prepoznata je i od strane crkvenih i vojnih autoriteta. S posebnim ponosom sjećamo se 5. travnja 1992. kada je kardinal dr. Franjo Puharić posjetio vojarnu u Otočcu i blagoslovio je riječima koje su ušle u povijest. Po prvi puta u svom životu blagoslivljam jednu vojarnu i njene djelatnike. U sklopu obilaska postrojbi u 133. brigadi Hrvatske vojske 19. svibnja 1992. godine boravio je načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske general Anton Tus. Tom posjetom upoznate sa trenutnim stanjem brigade na crti bojišnice. Tijekom rata brigada je nastavila sa svojim herojskim djelovanjem, uključujući sudjelovanje u slavnoj operaciji Oluja 4. kolovoza 1995. godine, koja je omogućila vraćanje okupiranog teritorija pod hrvatski ustavno-pravni poredak. Do kraja rata postrojbe brigade obranili su granicu Republike Hrvatske, a nakon uspješno izvršene zadaće krajem listopada 1995. godine veliki dio njenih pripadnika bio je demobiliziran. Kroz redove 133. brigade prošlo je cirka oko 7000 ljudi, od kojih je nažalost 112 poginulo ili umrlo od zadobivenih rana. Njihova žrtva i hrabrost trajno su upisani u povijest naše slobode.
ne smijemo zaboraviti ni doprinos stanovnika Senja, Raba, Novog Vinodolskog, Crikvenice, a također otoka Paga, čija je mješovita postrojba, sastavljena od 160 ljudi, pridonijela uspješnim borbama na Ličkom bojištu. Na kraju, izražavam iskrenu zahvalnost svim pripadnicima 133. brigade na njihovom neprocjenjivom doprinosu u obrani naše jedine i voljene domovine. Njihova hrabrost i požrtvovnost zauvijek ostaju u našim srcima, a njihova djela trajna su inspiracija za buduće generacije. Hvala im što su svoje živote položili na oltar domovine. Zahvaljujem. Hvala zastupniku Dabi. Podsjetit ću samo na još jedan detalj koji je spomenuo i zastupnik, to je taj travanj 92. kada je kardinal Kuharić došao u ratni otočac. Služeći misu u prostoru razrušene crkve, rekao je tada, mržnja je rušila, ljubav će graditi. I sve ove godine ljubav je doista gradila. Svim pripadnicima 133. brigade hvala na žrtvi koja je obilježila sve naše živote. Obiteljima poginulih branitelja na nezaliječenim ranama. Tijek povijesti je usmjeren tako da možemo reći, ovaj je kraj u prošlim vremenima često napadan, ali nikada osvojen. Slijedi nam molitva od rješenja i otočki župnik don Goran Antunović. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Pomolimo se. U ruke Tvoje, blagi Oče, izručujemo duše naših poginulih, ubijenih hrvatskih branitelja, civila i svih nestalih. Čvrsto se nadamo da će oni i svi koji su u Kristu preminuli iz ljubavi prema ovoj našoj domovini u posljednji dan s Kristom uskrsnuti. Zahvaljujemo Ti na svim dobročinstvima kojima si za ovoga smrtnoga života obasuo svoje sluge. Ona su nam bila znak i Tvoje dobrote i blaženoga zajedništva u Kristu. Zato, Gospodine, milostivo poslušaj naše molitve, otvori slugama svojim rajska vrata, a nama što ostajemo, daj da se uzajamno tješimo riječima vjere, dok ne pođemo svi u susret Kristu. I tako zauvijek budemo s Tobom i s ovom svojom braćom. Po Kristu, Gospodinu našemu. Prije završnog blagoslova, u svoje osobno ime, u ime svih svećenika, pozdravljam obitelji poginulih, sve vas ovdje okupljene. Posebno, evo i zapovjednike i članove 133. brigade koji slave 33. obljetnicu ili rođendan. 33 odmah me nekako vuče na Isusove godine. Isus je u tim godinama za čovjeka napravio dvije stvari. Prvo, umro je za čovjeka, dakle ubijen je za ljude od ljudi. I drugu stvar koju je napravio, to je da je uskrsnuo za čovjeka.
naši hrvatski branitelji, ne samo ovih 120 koji se danas sjećamo, nego ima ih jako puno, oko 15.000, oni su svoje napravili. Oni su dali svoje živote za ovu domovinu. Ili su poginuli, ili su bili ubijeni, ili su nakon rata umrli. Na nama je da učinimo ono što je Krist učinio, to je drugi korak, da uskrsnemo. Što znači uskrsnuti? Na prvom mjestu obnoviti, oživjeti, učvrstiti ono zajedništvo koje je bilo tih godina. Vas je ovdje iz politike, iz policije, iz civilne vlasti i poziva vas evo s ovoga mjesta i na ovom svetom tlu, na ovom spomeniku, da pokušamo doista uskrsnuti. Da gledamo u onom smjeru u kojem su gledali hrvatski branitelji onih godina. Ako idemo u suprotnom smjeru i ako ide svako u svome smjeru, nažalost, uskrsnuti nećemo nikada. Možda će se naši poginuli okretati u grobu. Nedavno kad smo ovdje evo imali obljetnicu i kad smo polagali vijence i palili svijeće, rekao sam jednu stvar, evo mnogi od vas su mogli biti u ovom kamenu, u ovom spomeni, a nisu. Gospodin nam je evo dao priliku da tu njihovu smrt i to što su oni učinili, mi danas oživimo. Nemojmo evo sebi dozvoliti da zakopamo tu njihovu žrtvu, nego da iskopamo. Evo, Isus je uskrsnuo da mi živimo. Ja vjerujem evo da smo pozvani uskrsnuti, dakle oživjeti, učvrstiti ovo naše zajedništvo i da gledamo svi u jednom smjeru. U tom duhu evo pozivam vas i na svetu misu koju ćemo služiti za sve naše hrvatske branitelje poginule, posebno i za vas žive. Evo da možemo u tom zajedništvu ići naprijed, svetu misu predvodit će župni vikar pop Ante Luketić. A sada ću vam udjeliti i Božji blagoslov. Gospodin s vama. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pokoj vječni darujem Gospodine. Počivali u miru Božjem. Idite u miru Bogu.